Gdje vi? Kad je svijet u opasnosti i neprijatelj prijeti, kad se učini da dobri gube, čitava prošlost i budućnost svijeta u rukama je jednoga čovjeka. Pa kao što znate, krenuo sam pronaći svoju pravu ljubav, ali zapeo sam u vremenu. Molim? Markica je iz 1969. Trebam pomoć! U Pariz! Viktor je izumio vremensku kadu s kojom možete putovati kroz vrijeme. Kakvu kadu? Otišao je u 1969. da spriječi vjenčanje Claude Grifea. Događa se u isto vrijeme, u krug, u krug. Jel to pijena parti? Recite bok mom malom, tihom, teškom drugu! La bok! Ajmo u 1431. Ivana Orlanska! Čvrsto se drži! Ti je taj Proktor! Čarobna kupka doktora Proktora. Pariz? Da. A da, tamo je sad sezonsko stiženje. U kinima 4. kolovoza 1789. Ne, 2016.